Došao si gol. Otići ćeš gol. Stigao si slab. Otići ćeš slab. Došao si bez novca i stvari. Otići ćeš bez novca i stvari. Tvoja prva kupka, netko te oprao. Tvoja posljednja kupka, netko će te oprati. To je život. Pa zašto toliko zlobe? Toliko zavisti? Toliko mržnje? Toliko ogorčenosti? I sebičnosti? Budi dobar prema svima. Čini dobra djela. Jer ono što ostaje iza tebe nisu kuće ni novac, već trag dobrote koji si ostavio. Jedan osmijeh, jedna riječ utjehe, jedna pružena ruka. Vrijeme prolazi brzo. Danas si ovdje. Sutra možda nećeš biti. Zato živi s ljubavlju. Oprosti gdje možeš. I širi mir oko sebe. Imamo ograničeno vrijeme na zemlji. Nemoj ga trošiti u beskorisnosti. Ostavi svijet barem malo boljim nego što si ga pronašao.